Rupe na cesti, nedozvoljeno odlaganje smeća ili neispravne prometne znakove građani od sada mogu prijaviti putem nove aplikacije Popravi to. Kako smo i sami naišli na problem u gradu, odlučili smo ga prijaviti i provjeriti kako radi aplikacija. Kvar je potrebno samo uslikati, opisati i označiti na karti. Prijava traje svega nekoliko sekundi. Aplikacija je pametna i automatski zna tko je nadležan za rješavanje tog problema i s obzirom na te informacije šalje prijavu e-mailom na nadležnu službu ili nadležni ured koji treba zaprimiti te prijave. Miroslav Šlozberg jedan je od volontera iz udruge Code for Croatia koja je u suradnji s Gongom osmislila aplikaciju. Mi smo volonteri, mi nismo plaćeni za taj posao koji radimo, znači radimo u slobodno vrijeme i to je razlog zašto je taj projekt malo duže trajao. Ipak treba vremena da se to sve pripremi i napravi u slobodno vrijeme. Ipak uspjeli su razviti praktičnu aplikaciju koju su građani prepoznali, a najviše prijavljuju nepropisno odlaganje otpada. Takve prijave aplikacija šalje komunalnoj službi, a problem se rješava u roku od 2-3 tjedna. Za neke stvari se duže čeka zato što grad ili općina ili nadležni ured prikuplja više prijava pa onda žele u jednom komadu odraditi popravak svega, ne idu male popravke po popravke, nego pokušavaju okrupniti stvari koje su prijavljene. Prijave mogu biti anonimne, vide ih samo nadležne službe i kreatori aplikacije, ali volonteri najavljuju nove opcije koje će poboljšati transparentnost. Između ostaloga, jedna od tih stvari koje ćemo nadodati na portal je da bilo tko može pretražiti probleme za određeni grad, općinu i na karti vidjeti prijavljene probleme, popis problema, njihove statuse. Čini se da bi ovakva aplikacija mogla zaživjeti, jer već u prva 3 dana građani su prijavili preko 300 problema,